Iako je po protokolu bilo najavljeno različito vrijeme, vijenci su u Pazinskom gradskom parku predsjednica i premijer položili zajedno. A onda ih je u dvorani Istra dočekala Titova bista i pjesma Bella Ciao. A na svaki spomen Tita uslijedio je pljesak. Titovom politikom stvorena je povijesna prilika. Ali negodovanje zbog micanja Titove biste s Pantovčaka. Ocjenjujemo da je micanjem Titove biste iz ureda na Pantovčaku su povrijeđeni osjećaj većine hrvatskih građana, što još više remeti naše uistinu nužno potrebno zajedništvo i toleranciju. Nikada Istra, Rijeka i ostali kraje ne bi bili pripojeni matici domovinoj bez naših velikih žrtava i Tita. U Istri hrvatski antifašizam ima najdulju tradiciju. Otpor talijanskom fašizmu započeo je još 20. godina. Možda više nego igdje u Hrvatskoj, ovdje je antifašistički pokret bio općenarodni, a pobjeda nad fašizmom značila je za Istrijane povijesno oslobođenje. U ovim odlučnim danima naš narod pokazao je veliku nacionalnu svijest. Dokazao je svima i svakome da je Istra hrvatska zemlja i da će Hrvatska i ostati. Suživot, to je vaša velika vrijednost ovdje u Istri. I drago mi je što inzistirate na suživotu, a ne na toleranciji. Jer tolerancija je u stvari fizikalno sredstvo materijala. Da se odupire nečemu što je negativno. Recimo tolerancija na oksidaciju, na hrđu. Gledati svog sugrađanina, Talijana, Srbina, Židova, kao nešto što ti pruža nelagodu pa ga toleriraš, nije zdravo. Govorimo o suživotu. Ili ako hoćete, vrlo prosto, o običnom ljudskom životu. Istarski župan Walter Flego istaknuo je kako je 70. obljetnica pobjede nad fašizmom jedan od najsvjetlijih dana istarske burne prošlosti, kada je Istra izabrala put slobode, jednakosti i tolerancije. Ne smijemo dozvoliti da sloboda govora preraste u govor mržnje. I zato danas možda više nego ikada trebamo se držati antifašizma, jer antifašizam utjelovljuje slobodu. Po završetku sjednice, premijer Zoran Milanović obišao je rodnu kuću monsinjora Bože Milanovića.